Danas je 20.10.2021. godine, ovo je klip broj 1, pokušaj broj 1. Dobar vam dan, dragi moji, dobrodošli opet na moj YouTube video, hvala vam što me pratite, nadam se da ste se pretplatili na moj kanal, a isto tako danas se bavimo s jednom jako zanimljivom temom, a to je kako se zapravo zaista postaje parfumer. Pa krenimo. Eto pa dobro, došli mi natrag. Danas ćemo se baviti sa jednom jako zanimljivom temom, a to je kako se zapravo postaje parfumer. Ispričat ću vam svoje vlastito iskustvo, ali iskustvo kolega iz Europe. Mislim da će vas jako zanimati tema zbog toga jer ovo je nekako vječno pitanje gdje mnogi ljudi griješe. Isto tako možete pročitati na brojnim portalima, na brojnim forumima kako postati parfumer. Međutim, danas ću vam objasniti kako to zapravo funkcionira u svijetu parfumske industrije. Pošto bi mogao o ovoj temi malo duže pričati, ja ću vam napraviti jednu skraćenu verziju, a opisat ću vam 3 načina kako možete postati parfumeri u današnjoj modernoj parfumskoj industriji. Prvi način je taj da se zaposlite u parfumskoj kući. Dakle, imate diljem Europe vrlo snažne parfumske kuće i one nešto malo manje poznate, gdje se možete zaposliti i radeći u laboratoriju napredovati do nekakve titule parfumera, prvo junior parfumera, pa onda parfumera i raditi samostalno na projektima. Međutim, ono čega morate biti svjesni u tom slučaju ako odaberete taj put, da je konkurencija iznimno oštra i da zapravo puno puta kolege sa kojima radite nije da su vam baš prijatelji, već itekako tu postoji nekakva konkurencija unutar samog tima, odnosno unutar parfumske kuće. Svaki poznati brand parfema koji lansira svoj parfem na tržište pokreće nekakav projekt na koji se onda prijavljuju parfumske kuće i unutar parfumske kuće postoje timovi koji rade na tom projektu. Najbolji tim naravno dobiva posao i najbolja parfumska kuća dobiva posao i onda ga taj brand angažira. To je jedno vrlo moram priznati, čak može biti i stresno iskustvo zbog toga jer je konkurencija nevjerojatna. Ako dobijete priliku da dobijete zaista rad na projektu, možete biti itekako sretni, ali kažem opet, budite spremni na veliku konkurenciju. Drugi način koji bih htio objasniti kako postati parfumer, a to je da upišete za parfumera na sveučilištu. Recimo, postoji jedno jako poznato sveučilište u Francuskoj, zove se i SIPKA i oni imaju idealne programe, dakle i odjel za parfumeristiku, nakon kojeg možete steći titulu parfumera. Međutim, ona vam ništa ne garantira, to školovanje je izuzetno skupo, pošto traje 3, 4 ili 5 godina, morate živjeti u Francuskoj, smješteni su kraj Pariza, dakle i svo svoje školovanje i smještaj i troškove i sve ostalo morate sami pokrivati i još uz to jako puno raditi, tako da eto, to je drugi način da se postane parfumer. Treći način kako postati parfumer je onaj najčešći, nekako je išao u mom smjeru, jer sam se ja time počeo baviti, dakle, prije 16 godina sasvim slučajno. Objasnit ću vam u jednim od videima kako je to zapravo moj put išao. Međutim, postoje parfumeri, postoje ljudi koji su željeli lansirati vlastiti brand parfema na tržište, pa su se igrali, istraživali, radili na sebi, školovali, polagali razne tečajeve, pa onda tek nakon što su napravili nekoliko svojih vlastitih parfema, lansirali ih na tržište, završili škole i tako dalje, dobili certifikate i diplome. Takav vid, takav treći način zovem to da su to samouki parfumeri koji su samostalno odlučili krenuti u te vode.
Ono što je problematično u tom nekakvom trećem smjeru jeste to da morate biti spremni na barem 5, 10, 15 godina rada na samome sebi. Zašto? Zbog toga jer se parfumska industrija jako mijenja. Svaki dan, svaki mjesec, svake godine dolaze novosti. Moramo se konstantno prilagođavati i uredbama koje nam daje Europska unija. Tako da, eto, mislim da taj treći put je jedan od najjeftinijih, najpovoljnijih ako nemate prilike za ova prva dva. Međutim, iziskuje jako puno rada. Evo, ja moram priznati da nakon svoje profesionalne karijere još uvijek učim svaki tjedan konstantno nešto novo, ali naravno da ne odustajem. Eto, dragi moji, nadam se da ste ponešto naučili, da sam vam dao primjere kako postati parfumer u vrlo kratkim crtama. Ako ćete željeti da detaljnije obradim ovu temu, slobodno mi pišite, ne zaboravite se pretplatiti na moj kanal, slobodno mi pišete u komentare, imate možda nekakve i nove zanimljive teme. Vidimo se u sljedećem videu. Lijepi pozdrav, vaš Tomek. Pozdrav.